Majka troje djece, uspješna poduzetnica, predsjednica udruge Smješak za sve, volonterka. Toliko uloga u samo jednoj ženi, gospođi Marijani Jergović. Ja se ustajem oko 4 ujutro. Obično krenem sa mailovima svojim volonterima, odnosno udruzi, tako da se oni znaju smijati. Mail je došao u 5 ujutro. Unatoč obavezama, navečer je teta pričalica. Godinama dolazi u bolnice kako bi djeci čitala priče, dala im snagu i olakšala im boravak. Nam je drugi dan tu na odjelu. Nikolina je gospođu Marijanu jako dobro prihvatila, jer on stvarno otvorena i srdačna osoba, jako ljubazna. Djeca odmah primijetu da ona isto voli djecu i da voli to šta radi. Stoga ne odustaje od širenja projekta Teta pričalica. Od proljeća volontiranje počinje i u KBC-u Rebro, a pregovara i sa centrom Slava Raškaj. Kad god stigne, promovira volonterstvo, a uvela je i edukaciju za kolege. Kad želimo promijeniti svijet, moramo krenuti od sebe. Da bismo to napravili, moramo imati vrijeme. Samo dvije stvari trebaju, vrijeme i ljubav. U tjednu koji ima 168 sati dovoljno je odvojiti samo 1 sat da biste nekome vratili osmijeh na lice i učinili ga sretnim. Finale volonterskog Oskara za nju su prilika da se proširi glas volonterstva. Stoga se nada da će se njezinoj udruzi pridružiti novi članovi jer ona iz ljudi izvlači ono najbolje. Za nju možete glasovati na internetskoj stranici oskar.vcz.hr ili u uredu VCZ-a u ulici 29 do 19. veljače.